Lijep pozdrav svima. Dobar dan još jednom. 700 tisuća građana Republike Hrvatske, dakle, živi u siromaštvu ili živi korak do siromaštva, do granice siromaštva. Što imamo sa druge strane? Imamo jednu konzervativnu vladu Andreja Plenkovića, dakle pravu ekonomski desničarsku vladu, koja umjesto da reagira na povećanje cijene goriva, koje je zapravo jedan od glavnih inputa u inflatorskim spiralama, što znači da utječe izravno minimalno sa 1 do 1,5% na ukupnu visinu inflacije i samim time obezvrijeđuje novac. Dakle, ako vi imate 100 kuna i ako ste sa 100 kuna mogli kupiti 4 jabuke, to ne znači da ćete za istih tih 100 kuna za mjesec dana kupiti 4 jabuke, nego ćete kupiti 3 jabuke. Dakle, novac, vrijednost novca ne promatra se kroz samu novčanicu i na onome što piše, nego u vrijednosti robe koju uz to možete kupiti. Čak i povećanje plaća vam ponekad zapravo ne prati spiralu inflacije. Ako to smo svjesni zapravo da spirala inflacije u Hrvatskoj postoji. Tako da SDP predlaže vladi, ima konkretne mjere kako spriječiti, dakle, ili bar stabilizirati cijenu goriva. Izvoli, Mirela. Hvala lijepa. Prije mjesec dana smo vrlo jasno ukazivali na enormni rast cijena, ne samo energije, nego i potrošačkih dobara, ali najamnine stanova, dakle svega onoga što našim građanima život znači. 15.9. uputila sam i pitanje ministru Ćoriću na koji način vlada Republike Hrvatske namjerava zaustaviti ili barem stabilizirati taj rast cijena ili pomoći građanima. Predlagali smo i konkretne mjere kad se radi već o rastu cijena električne energije, a te su se mjere odnosile na one po uzoru na ono što je učinila vlada Španjolske. Međutim, tada je ministru Ćoriću to bilo jako smiješno. Smijao se, ignorirao, govorio o tome kako građani dobro žive, a eto vidite i da je sa ministrom Ćorićem suglasnost o tome postigao i njegov državni tajnik Milatić kada je neki dan u Otvorenom izjavio da pa nije potrebno, da parafraziram, nije potrebno utjecati na cijene rasta goriva, rast cijena goriva, jer eto, ova je vlada donekle i povećala plaće. Predlagala sam ministru Ćoriću konkretne mjere za smanjenje cijena električne energije. Nije to učinio, nije prihvatio. Danas SDP predlaže mjere za smanjenje cijena goriva, jer vlada ako želi, to može učiniti. Država ima malo prostora da utječe na cijene goriva, ali ga ima. I to u dva prijedloga ili intervencijom u smanjenje trošarina ili intervencijom u izuzimanja trošarina iz osnovice za PDV. Ako govorimo o smanjenju trošarina, vlada ima prostora smanjiti trošarine 50 lipa po litri za dizelsko gorivo i 1 kunu i 10 lipa po litri za benzinsko gorivo. Po prosječnom spremniku goriva to bi značilo da se može uštediti 50 kuna za benzinsko gorivo ili 25 kuna za dizelsko gorivo. Ako govorimo o primjeni i one druge mjere, a to je promjena porezne osnovice na način da se trošarina izuzme iz porezne osnovice, tada govorimo o dodatnoj uštedi koja bi mogla doseći i do dvostruko više nego što je ušteda po samo ovoj prvoj mjeri. Ovdje želim napomenuti da bi sva ta ušteda u džepovima građana Republike Hrvatske išla na osobnu potrošnju na koju se ponovno primjenjuje stopa PDV-a, pa bi i prihodi u proračun bili manje ugroženi nego kako se to čini na izgled. Ono što je važno, važno je napomenuti da vlada u svakom slučaju može intervenirati. Država i postoji da intervenira onda kada i ako je to potrebno. Ako, kako je kolega Siniša Hajdaš Dončić rekao, 700 tisuća građana živi na granici siromaštva,
ako 50.000 građana prima minimalnu plaću, ako građani nemaju dovoljno za podmiriti ni onu osnovnu košaricu dobara, jer im već za to nedostaje oko 1000 kuna, ili normalnu košaricu dobara, kakvu procjenjuje sindikat, u iznosu od 10.000 kuna, pa im nedostaje i do 4.000 kuna mjesečno, onda je apsolutno jasno da vlada mora intervenirati. Da vlada mora intervenirati govori i podatak da je cijena goriva najveća u povijesti Republike Hrvatske. Nije vrijeme za razmišljanje, nije vrijeme za odmahivanje rukom, nije vrijeme za smijanje, kako to čini ministar Ćorić, vrijeme je za intervenciju. Mi u SDP-u dajemo konkretan prijedlog, vlada neka sagleda oba prijedloga i neka jedan od njih ili oba i primjeni. Kao opozicija, ali kao i vladajući, dakle, vrijeme je da zaista ponudimo mjere, da poboljšamo, odnosno da zadržimo standard građana kad ga već vlada nije sposobna unaprijediti. Hvala lijepa. Hvala. Izvolite, ima pitanje kakvi? Ovo smanjenje trošarine, imate li procjenu rekli da bi se dio toga vratio, da su te procjene zdravlje i preferencije? Siniša? Gledajte, što se tiče manjeg iznosa koji će kroz smanjivanje dijela trošarine, dakle, biti zakinut državni proračun, dakle, pretpostavka je da će tih 50 ili 70 kuna mjesečno u trenutku trajanja, reći ću, ove egzogene krize, zapravo biti prebačeno na osobnu potrošnju građana, što znači da će umjesto tih 50 ili 70 kuna koje bi dali građani više za spremnik goriva, zapravo najvećim dijelom, a to vam je onaj osnovni zakon ekonomije, trošiti na primarne ljudske potrebe, a to je zapravo hrana. Znači, velika većina, dakle, tih trošarina po našoj procjeni bi se vratila kroz, dakle, PDV povećanu osobnu potrošnju. Osobna potrošnja čini 60% ukupne potrošnje ako promatramo bruto društveni proizvod. Na taj način bi se vratilo proračun. Naravno, da to ne bi bio iznos isti, 100 jednako 100, ali po nekim našim procjenama opet ovisi, moramo biti ograničeni određenim vremenskoj lenti. Dakle, naravno da bi to bilo možda 20 ili 30% manje nego na ovaj način za trošarine. Ali zato postoji država, zato državu imamo. I zato u principu se mi razlikujemo od desnih političkih stranaka koje provode neokonzervativne ekonomske politike, a mi se kao SDP uvijek zalažemo, kao i sva progresivna ljevica u Europi, za intervenciju države. A sad je vrijeme za intervenciju države. Hvala. Godoa. Godoa čeka. Hvala. Hvala. Možete još o predsjedničkom mjestu? Ne. A mi nemamo veze s tim. Hvala.